što nedostaje studentima u Puli? Pa mislim da općenito neki ovako kapacitet, prosto, mislim, kapacitet gdje će biti svi na jednom mjestu, jel? Mislim, zapravo imamo tu filozofski fakultet, imamo fakultet ekonomije i turizma, ali ovdje mislim da ima potencijala da svi studenti zapravo budu na jednom mjestu i da se dodatno socijaliziraju i da svo znanje zapravo bude tu. Ja, mislim da bi to pridonijelo daljem razvitku sveučilišta. Pa dakle, realizacija bi trebala krenuti odmah, zato što znamo da imamo rokove iskorištavanja, dakle, sredstava IPA mehanizma i europskih fondova, međutim, o tome normalno brine i odlučuje samo sveučilište. Ono što je meni drago, da od početka Istarska županija značajno podupire rad sveučilišta Jurija Dobrile. Usudit ću se reći da je imala Istarska županija presudnu ulogu 2006. godine kad je i sveučilište osnovano. Kroz proteklih 10 godina direktno preko 7.300.000 kuna iz proračuna županije usmjereno je za rad sveučilišta, a da ne nabrajam brojne nekretnine koje su već dodijeljene i u funkciji. Ova nekretnina, dakle, izgradnjom nove opće bolnice više nije bila potrebna za zdravstvo i odlukom županijske skupštine, i to jednoglasnom odlukom svih vijećnika još 2017. godine, odlučeno je da se preda zgrada na upravljanje, na pravo građana, dakle, sveučilištu na 50 godina. Vjerujem na radost studenata, vjerujem na radost razvoja znanosti u našoj regiji, jer ako želimo doista temeljiti svoj razvoj na znanju, onda osim samih riječi trebaju konkretna djela. Ovo je vrlo konkretan pristup jer zgrada vrijedi preko 43 milijuna kuna koje Istarska županija dodijelila, dakle, sveučilištu. Tiče funkcioniranja zdravstva novo, bolje i suvremenije, a drugo, nije mi žao zato što znam da ide nekoj novoj generaciji, znači studenata, jednoj veseloj, zdravoj, proaktivnoj grupi ljudi, i vjerujem da će biti samo dodana vrijednost. A ono što je rečeno, stvarno to znamo iz iskustva i sestrinstva, sveučilište obzirom na broj sastavnica koje ima, stvarno prostor traži. I mislim da će ovo uz malo ulaganja moći već koristiti kao prolazno, da im bude lakše, a dugoročno sam uvjerena da će kvalitetno zgradu obnoviti i koristiti. U ovoj zgradi, dakle, na oko 10.000 metara kvadratnih, dakle, ovaj prostor koji ovdje vidite, vezano upravne zgrade, imamo, nadamo se, drugi dio financiranja da će biti riješen do visokog rok bau, tu bi trebali doći neki fakulteti. Dakle, radi se o filozofskom fakultetu, radi se o fakultetu prirodnih znanosti, radi se o informatici i filozofskom fakultetu obrazovnih znanosti.